Za samo nekoliko minuta letjelica se može podići i stići na mjesto požara. 300 metara iznad zemlje kruži u radijusu od 5 km. Snima situaciju na požarištu i šalje sliku operateru na zemlji. To je laki zrakoplovni model, što mi zovemo kolokvijalno besposadna letjelica, koja je namijenjena za izviđanje požara kad su oni jednom detektirani, ali još ne znamo koliko su široki i gdje je zapravo prava opasnost, u kojem smjeru se kreću. Kada operater dobije sliku, vatrogasci odmah znaju gdje treba premjestiti snage i opremu, koji dio požarišta trebaju čuvati, te imali na tom području ugroženih ljudi i objekata. Ova tehnologija u hrvatskom vatrogastvu do sad nije bila u primjeni. I ovakva letjelica bila od velike koristi za veće vatrogasne intervencije i požare, iz razloga što bi zapovjednicima bilo puno lakše nadzirati požarište, pogotovo ako je veće. Stručnjaci kažu da je ovakav tip letjelice najpotrebniji na većim otocima i području srednjeg i južnog priobalja. Trebale bi biti stacionirane na svakih 50 km. Znači, vatrogascima bi trebalo barem 10 ovakvih letjelica. Nova letjelica u zraku može ostati do 45 minuta. Napajanje je putem baterije, a može letjeti u svim uvjetima u kojima lete kanaderi i helikopteri. Jedini nedostatak je što nema dozvolu za letenje noću.